I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Kripto tržište ušlo je u svibanj uz staru burzovnu izreku Selling May and Go Away, no aktualni podaci sugeriraju da bi ovaj puta scenarij mogao biti drugačiji, jer Bitcoin se već nekoliko dana održava iznad psihološki važne granice od $80.000, što je najviša razina od kraja prvog mjeseca. A mi vam danas između ostaloga donosimo Bitcoin iznad 80k, ali tržište i dalje nije sigurno u održiv oporavak. Strategy razmišlja o prodaji BTC-a. Ruši li se never sell narativ i što to znači za cijenu? ETF-ovi gutaju milijarde, a funding stope negativne 67 dana. Savršen setup za short squeeze. Clarity i dalje u limbu unatoč pritiscima na banke iz bijele kuće. Toncoin i Zcash eksplodirali. Što stoji iza rasta? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Nakon snažnog travnja u kojem je Bitcoin ostvario rast od približno 12%, vodeća kriptovaluta nastavila je uzlazni trend. BTC je tako u ponedjeljak skočio iznad 80k po prvi puta u više od 3 mjeseca. Radi se o cjenovnoj razini koja nosi i tehničku i psihološku težinu, odnosno o pragu koji je ograničavao svaki pokušaj oporavka od 11. mjeseca 2025. U srijedu se Bitcoin popeo iznad $82.000, prateći rast rizične imovine i pozitivan sentiment na globalnim tržištima, uključujući skok azijskih indeksa na nove rekorde. Iako je sasvim legitimno postaviti pitanje je li ovo rast koji mijenja trend i izvlači kriptovalute iz medvjeđeg tržišta, odnosno je li počelo kripto proljeće, tržište ostaje oprezno. Analitičari upozoravaju da bez jasne potvrde kroz kontinuirani spot volumen ova razina može ostati više plafon nego odskočna daska za daljnji rast. Dakle, veliki dio tržišta i dalje ne vjeruje u održivost ovog rasta. Jedan od razloga, tvrdi dio analitičara, leži u strukturi samog pomaka. Rast nije primarno vođen novim kapitalom, već kombinacijom institucionalnih strategija, akumulacije od strane velikih igrača i likvidacija kratkih pozicija. Upravo ta mehanika, a ne organska potražnja, izaziva određenu dozu nepovjerenja. No s druge strane, nije li cijeli ovaj ciklus obilježen upravo izostankom retaila i potpunom dominacijom korporativno-institucionalnog kapitala? Ili sasvim konkretno, trezorskih kompanija predvođenih Strategy i ETF-ova. Strategy je tako tijekom travnja dodao više od $3,8 milijardi u BTC-u, dok ETF-ovi bilježe 5 tjedana neprekinutih neto priljeva. A samo u prva 2 dana ovog tjedna s tržišta su skinuli Bitcoin vrijedan oko $1 milijardu. Priljevi u američke BTC ETF-ove nastavljaju tako rasti, pri čemu je ukupna imovina pod upravljanjem dosegla otprilike $109 milijardi, što je najviša razina do sada ove godine. Dodatnu složenost donosi i makroekonomsko okruženje. Bitcoin trenutačno raste paralelno s inflacijskim pritiscima i geopolitičkim napetostima, što odstupa od tradicionalnih obrazaca ponašanja. Istovremeno, očekivane promjene u monetarnoj politici ili sasvim konkretno imenovanje Kevina Warsha za predsjednika federalnih rezervi umjesto Jeroma Powella dodatno povećavaju neizvjesnost. Da podsjetim, Powellov mandat ističe sredinom ovog mjeseca, a tržišta s nestrpljenjem čekaju vidjeti koji će biti prvi Warshovi potezi s obzirom da se radi o kandidatu bijele kuće koja od njega traži rezanje kamata i kvantitativno popuštanje. Naravno, veliki je problem i nafta, odnosno njezine cijene, rast kojih ne utječe samo na inflaciju, već i na profitabilnost rudara, jer visoke cijene nafte kao sirovine poskupljuju cijenu električne energije potrebne za rudarenje BTC-a. Tu postoji onaj narativ da se danas velika količina vodećeg kripta kopa putem obnovljivih i nuklearnih izvora energije. Bitcoin Mining Council procjenjuje da je riječ o oko 50 do 60%, dok Cambridge Center for Alternative Finance daje konzervativnije brojke gdje je udio obnovljivih izvora oko 35 do 45%. Svejedno, dobar dio rudara i dalje koristi fosilne izvore, iako kriza potraje, moglo bi se dogoditi da će morati prodavati stare zalihe BTC-a kako bi kompenzirali neprofitabilnost trenutnih operacija, što naravno stvara pritisak na cijenu. Dakle, s obzirom na sve ranije navedeno,
Sadašnji oporavak jest ohrabrujuć, no još uvijek se čeka definitivna potvrda da je ovo održivi zamah prema novim vrhovima. S druge strane, dugoročni pokazatelji i dalje ostaju konstruktivni. Dugotrajno razdoblje negativnih funding stopa, koje traje već više od 2 mjeseca, povijesno se često povezivalo s formiranjem tržišnih dna i kasnijim snažnim rastom. Uz to, institucionalna potražnja apsorbira višestruko veću količinu bitcoina od dnevne proizvodnje, što ograničava potencijal za dublje korekcije. Ili sasvim konkretno, trenutačno institucionalna potražnja apsorbira preko 500% nove dnevne ponude BTC-a, pretvarajući potencijalne oštre padove u blaže korekcije. U tom svjetlu, nedavni pad od oko 50% na $60.000 nalikuje prije resetiranju usred ciklusa, a ne dubljim medvjeđim tržištima sa zaranom od 70 do 90% viđenim 2014., 2018. i 2022. godine. Drugim riječima, unatoč tome što još uvijek nije sasvim potvrđena promjena smjera, spomenutih 60K vrlo je lako moguće bilo dno ovog ciklusa. Naravno, ako ne dođe do nekog Black Swan eventa. Nažalost, naznake nečeg takvog stigle su ovaj tjedan od najvećeg BTC trezorca, naravno Strategy, a o tome više nakon reklamnog segmenta. Usamljenosti i male svakodnevne prepreke poput odlaska u trgovinu ili postavljanja aplikacija na mobitelu postaju prošlost. Na hrvatsko tržište stigao je Helpy, inovativni servis koji uz pristupačnu naknadu spaja odabrane i motivirane studente sa starijim osobama kojima je potrebno pomoć u kućanstvu ili jednostavno društvo. Bilo da je riječ o nabavci namirnica, odlasku u ljekarnu, pratnji liječniku ili pomoći oko mobitela. Helpy studenti su tu da uskoče. Svaki student prolazi kroz osobni razgovor i selekciju prije nego što postane dio tima. Cijena je fiksna, 14 € po satu, odnosno 16 € nedjeljom. Plaćanje je isključivo kartično i automatizirano unutar aplikacije, sigurno i jednostavno. Helpy preuzima logistiku kako bi obitelji svoje zajedničko vrijeme mogle provesti u druženju i razgovoru. Sve informacije potražite na helpy.social ili nazovite 099 543 4247. Čelnici Strategy su na konferenciji o financijskim rezultatima tvrtke za prvi kvartal ove godine, za razliku od prijašnjih sramežljivih hintova, sada sasvim otvorili mogućnost prodaje dijela svojih BTC rezervi. Izvršni predsjednik Michael Saylor izjavio je da bi takav potez mogao biti korišten za isplatu dividendi, čime se po prvi puta jasno dovodi u pitanje dugogodišnja strategija nikad ne prodaj Bitcoin. Iako bi tržište vjerojatno apsorbiralo takvu prodaju bez većih poremećaja, signal koji bi prodaja poslala mogao bi imati značajan utjecaj na sentiment investitora. Kupujete Bitcoin s kreditom, pustite da raste, a zatim prodajete Bitcoin kako biste isplatili dividendu. Izjavio je Saylor i tako se oprostio s never sell doktrinom koju je sve ovo vrijeme ugrađivao u strukturni DNK Strategy. Naravno, ovo nikako ne znači da će Strategy definitivno prodavati, pogotovo imajući na umu Saylorovu procjenu da trenutna pozicija tvrtke zahtjeva da Bitcoin aprecira po stopi od svega 2,3% godišnje kako bi se pokrile obveze isplate dividendi od nedavno ključnog instrumenta za prikupljanje sredstava za kupnju BTC-a, dakle povlaštene dionice STRC-a ili Stretcha na neodređeno vrijeme i to bez prodaje običnih dionica. Zapravo, Saylor ovdje mora izvesti delikatan čin balansiranja kako bi umirio dioničare. Mora hodati po vrlo tankoj liniji gdje svi vlasnici Stretcha vjeruju da će definitivno prodati onoliko Bitcoina koliko mora da bi zadovoljio dividende, a vlasnici osnovne dionice MSTR-a, koja se percipira kao poluga na Bitcoin, moraju vjerovati upravo suprotno. No opet, iako bi svaka djelomična prodaja mogla izazvati kratkoročnu paniku, pogotovo u početku, ako se odmaknemo od tog problema percepcije, zapravo bi se moglo raditi o kvalitetnom upravljanju trezorom, koje će u konačnici rezultirati povećanjem količine vodećeg kripta u riznici Strategy. I to po ranije spomenutom principu, kupujemo Bitcoin s kreditom, pustimo da raste, a zatim prodajemo dio tog BTC-a kako bi isplatili dividendu. I zatim se ponovno zadužujemo kako bi akumulirali dodatnu količinu.
A spomenimo tu i kako je Strategy pauzirao sa svojim tjednim kupnjama vodeće kripta uoči objave financijskih rezultata. No Seller je najavio da se već sljedeći tjedan vraćaju na posao. Inače, kompanija je zabilježila neto gubitak od 12,54 milijarde dolara u prvom tromjesečju, naravno radi pada cijene Bitcoina. Unatoč papirnatim gubicima, vodstvo Strategija istaknulo je ono što su okarakterizirali kao napredak na više fronti. Tvrtka je do danas prikupila 11,68 milijardi dolara za financiranje akvizicija Bitcoina, a njezin ranije spomenuti preferirani instrument, dionica STRC, prikupila je 5,58 milijardi dolara, što je povećanje od 189% u odnosu na prethodnu godinu. Strategy trenutno posjeduje 818.334 komada, što predstavlja gotovo 3,9% od ukupne ponude od 21 milijun bitcoina. A u međuvremenu se nastavlja drama oko Clarityja. Američki senatori Tom Tillis i Angela Alsobrooks objavili su u petak kompromisni tekst kojim se rješava spor oko prinosa stablecoina koji od siječnja blokira taj krovni kriptozakon u SAD-u. Nova formulacija zabranjuje kriptotvrtkama da nude prinos na stanja stablecoina koji je funkcionalno ili ekonomski ekvivalentan bankovnom depozitu, ali ostavlja prostor za programe nagrađivanja strukturirane oko transakcijske aktivnosti, a ne pasivnog držanja. Razlika je važna jer omogućuje tvrtkama poput Coinbase-a da nastave nuditi programe poticaja za stablecoine, a istovremeno se bavi ključnim prigovorom bankarske industrije, da bi stablecoini s prinosom mogli odvlačiti depozite od tradicionalnih banaka. No bankarski je lobby i dalje nezadovoljan. Bankarske grupe su prethodno citirale studije koje sugeriraju da bi široko rasprostranjeno usvajanje stablecoina moglo dovesti do odljeva bilijuna dolara iz američkog bankarskog sustava, posebno iz lokalnih banaka. Ipak, i dalje postoji dobra šansa da bi Clarity mogao biti izglasan i potpisan ovog ljeta, pogotovo nakon nedavnih snažnih pritisaka na banke od strane Bijele kuće i sadašnje administracije. No kalendar ostaje najveći rizik s obzirom na midtermse ili ti međuizbore u SAD-u u 11. mjesecu. A u alt prostoru nekoliko je velikih dobitnika iskočilo ovaj tjedan. Prije svega to je Zcash koji je utorak i srijedu naglo porastao i postigao novi godišnji maksimum na čak $600. Trenutno je Zcash u dnevnom plusu višem od 30%. Pumpa je uslijedila nakon otkrića da kompanija Multicoin Capital gomila Zcash od 2. mjeseca. Inače, Zcash je u godinu dana porastao nevjerojatnih 1500%. Treba spomenuti i Ton, koje je u dnevnom plusu također 30%, nakon što je osnivač platforme Pavel Durov najavio da će Telegramov sljedeći korak biti preuzimanje kontrole nad tim blockchainom, dakle zamjena Ton Foundationa i postavljanje Telegrama kao najvećeg validatora mreže. A ne treba zaboraviti ni smanjenje naknada na gotovo nulu. Novi Ton.org, novi alati za razvoj, nova poboljšanja performansi. Vremenski okvir 2 do 3 tjedna, tweetao je Durov. Što se pak najvećih altova tiče, Ether je na $2360, pri čemu je vodeći Ethereum trezorac Bitmain objavio svoju treću tjednu kupnju više od 100.000 komada zaredom. Bitmain je kupio 101.745 Ethera za nešto više od $240 milijuna. Kompanija je u ponedjeljak također izvijestila da je stekala više od 4,36 milijuna Ethera, ostvarujući time godišnje prihode od oko $297 milijuna. Tvrtka je nedavno pokrenula i vlastitu mrežu validatora Made in America ili Mavan. Predsjednik Bitmaina Tom Lee rekao je da bi tržište kriptovaluta moglo ući u prve faze oporavka, odnosno da je kriptoproljeće već započelo. A XRP je na $1,42 s dnevnim rastom od 1%. Treba spomenuti da su XRP ETF-ovi zabilježili neto priljev od $11,3 milijuna u utorak, predvođeni Canary ETF-om, što je najveći dnevni priljev u više od 2 tjedna. BNB je na $648 uz dnevni plus od 3%, a Solana Sol se trguje po $88 s rastom od 3,2%. No ovaj rast, osim ukupnog sentimenta, vjerojatno je najviše utjecala vijest da je Solana pokrenula Pay.sh i to s Google Cloudom, a za plaćanja AI agentima,
te ona o lansiranju SWIP-a, tokeniziranog fonda od strane State Streeta i Galaxy Digitala na Solana blockchainu, što ukazuje na snažno institucionalno usvajanje. Tron of TRX je na 34 centa, a top 10 ljestvicu zatvara Doge sa cijenom od 11 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!